Radovi u tijeku. Grad Karoline Riječke priprema se za još jedan nautički sajam, Rijeka Boat Show. Brodovi pristižu, a ukupno će se na sajmu predstaviti 100 izlagača i sudeći po brojkama iz prethodnih godina, očekuje se oko 5000 posjetitelja. Zapravo imat ćemo ove godine najviše brodova u moru, preko 30. A kopno će biti zaista puno, ono, do zadnjeg milimetra. Uz hrvatske tvrtke predstavit će se izlagači iz Slovenije i Austrije. Po prvi puta sajam će imati i svjetsku premijeru plovila. Dolazi sa Raba. Radi se o poludeplasmanskoj brodici Sampa 8HD, brodogradnje Brnabić, brodomehanike Brnabić, vlasnika Denisa Brnabića. I to je najnoviji, a u rubrici naj, red je spomenuti i najveće plovilo na sajmu. Dolazi nam jedan prekrasan brod Monahus 45 ISA, 14,5 metara dug brod koji je imao premijeru svojeg starijeg brata 21 metara pred dvije godine. Ta tvrtka se vraća sa nešto manjim, ali to će biti najveći brod ove godine. Svečano otvorenje na rasporedu je u četvrtak u 12 sati. Sajam će biti otvoren do nedjelje i to u vremenu od 10 do 19 sati. Ulaznica je simboličnih 5 eura za odrasle, djeca do 7 godina ne plaćaju, a djeca od 7 do 12 godina 2 eura. Rijeka Boat Show ove godine obilježava 40. obljetnicu. Sve je počelo 1984. godine, a kako je rečeno na konferenciji za novinare, razmišlja se i o širenju sajma s obzirom da je grad Karoline Riječke postao pretjesan za sve zainteresirane izlagače.